Poštovani gledatelji, dragi hrvatski branitelji i braniteljice, dobra vam večer. Dobrodošli u još jednu emisiju posvećenu vama, dragi branitelji, koja se na programu Vinkovačke televizije emitira jedanput mjesečno, srijedom u 21 sat. Iduće srijede u isto vrijeme možete pogledati reprizu emisije. Jedna od ključnih točaka obrane Vukovara uz Trpinjsku cestu bilo je sajmište. U ruke neprijatelja palo je 16. studenog 1991. godine. Pad tog dijela grada bio je početak kraja obrane grada heroja i početak agonije njegovih branitelja i stanovnika. Sajmište su uz domaće snage branili i branitelji iz raznih dijelova Hrvatske. Ulične borbe za svaku kuću, svaki podrum ili vrt vodile su se na sajmištu još od početka rata za Vukovar, a u studenome su intenzivirane do krajnjih granica. U rubrici svjedočanstva o sajmištu. Čast mi je pozdraviti u studiju Nikolu Tarle, predsjednika Udruge branitelja, Hrvatskih branitelja sajmišta. Dobar večer, dobro mi došli. Dobar večer. Evo sa nama je i tajnik ove udruge, gospodin Adam Bajac. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer. Kada kažemo sajmište, onda upravo kao što sam rekla u najavi, kažemo borba bila od prvoga dana do kraja za svaku kuću, podrum, za svaku ulicu. Koliko je, gospodine Tarle, bilo branitelja kad na sajmištu? Kad kažemo sajmište, mislim da je vrijeme da izađu u javnost. Svi kažu, čuli su, a niko konkretno nije izašao u javnost. Sajmište je bilo najkrvaviji položaj u cijeloj našoj državi u Domovinskom ratu. To su ulične borbe bile prsa u prsa. Na sajmištu je poginulo negdje oko 300 branitelja, a ukupno je bilo negdje, barata se sa raznim brojima, ali oko 800, ispod 800 branitelja nije bilo. S tim da je u tom cjelokupnom broju bilo Varaždinska policija, iz Našica su bili dragovoljci, iz Đakova, Hosovci su bili uz domaće branitelje. Bilo nas je branitelja, pa ne možemo kazati dosta, niti nas malo, ali puno nas je izginulo. Da je tako, da je bilo jako puno i teško, kuća do kuće, ulične borbe, to je užas bilo. To je strahota bilo. Tamo se prvi dan se, kad je došlo do stradavanja, pa po imenom i prezimenom se govorilo po položajem, poginije ovaj onaj. Kasnije poginilo je brojčano. Uh-huh. Treći put više nije, već se pitalo koliko je poginulo. Prvo je išlo onako sa oprezom, ali kasnije znalo se, tamo se ginilo svaki dan, to je užas bilo. Što se tiče domaćih branitelja, jako sa sajmišta su se uključili domaći jako, i domaćih je najviše izginilo. Specifičnost, evo sami ste rekli, u odnosu na sve, da tako kažem, linije obrane u Hrvatskoj, ova na sajmištu je u tome što su to bile ulične borbe. Da. Na drugim mjestima se držao položaj. Ovo je bilo prsa u prsa, ovo je bilo, kao što ste prije uključena, rekli, tko je brži. Pa ko je brži, ono iz kaubojskih filmova, ko će prije potegnuti. Uh-huh. E, tako je bilo. Tako je na sajmištu bilo. A ne možemo kazati da nije bilo i oklopnih pokušaja ulaza u sajmište. Da mi... Kako se to uspjelo obraniti? Znamo da nam je bilo teško na početku. Slušajte, pa bilo je teško i svakako, ali kad uđe oklopno vozilo u ulicu, teško je to vozilo da nešto napravi. Kad su naši dečki sačekali, imali su, tada su imali sredstava za uništavanje. Mm-hmm. Bilo je u Istarskoj, pa na sajmištu, pa kod Krune Mesara, tamo su Varaždinci, ovaj Damir Ljaljak uništio 2-3 i tako. Bilo je svega. Ono što je znakovito za sajmište jeste da 5 zapovjednika je bilo tamo. Na sajmištu, ja mislim da je... 4 su poginule, tako. Da. Sajmište imalo 5 zapovjednika, nijedan nije živ. Prvi zapovjednik je bio Damjan Samadžić, veliki bojler, Vukovarac, inače rodom iz Bogdanovaca. Drugi je Petar Kačić, srednji bojler.
domaći Vukovarac Borovčan poginio, treći je bio Velimir Đerek, Sokol iz Imotskog, četvrti zapovjednik je bio Ivan Poljak iz Sinja, Sokol, i peti zapovjednik je bio Tomašić Josip Vukovarac Osa, koji je bio u logoru i od posljedice logora kasnije je umro. Gospodine Bajac, kada govorimo o obrani Sajmišta, Bogdanovci su bili iznimno bitni po tom pitanju. Bogdanovci su naravno bili bitni kad je riječ o cijeloj kompletnoj obrani Vukovara. Bogdanovci su bitni u cijeloj ovoj priči, ajmo reći, u borbi za Hrvatsku. U Bogdanovcima su održani prvi sastanci zapovjednika i političkih, ajmo reći, vođa HDZ-a i ovoga zapovjednika. U Bogdanovcima su održano je 10. ožujka 1991. godine prvo postrojavanje Zbora narodne garde. U Bogdanovcima, kada govorimo o Bogdanovcima i obrani? Kada govorimo o Bogdanovcima i obrani, prvi smo, samo sekundu da vidim, petoga smo zaustavili tenkove u Bogdanovcima koji su trebali zaokružiti i presjeći komunikaciju za Vukovar i vratili ih natrag putem koji su došli, i od tog trenutka Bogdanovčani su aktivno uključeni u obranu i Republike Hrvatske, a i grada Vukovara. Sa Sajmištem posebno vezano? Posebno vezano sa Sajmištem, zato što smo mi na takvom dijelu gdje jedan dio Bogdanovaca udara na Sajmište gore. Znači, naš šatar udara gore na Sajmište i, znači, obranom tog dijela od groblja po ovamo gore branilo se i Sajmište. Sajmište je bilo ključno u obrani grada Vukovara. Zašto? Pa ko je vladao, ko je imao Sajmište, taj je imao grad. Imao je centar grada i sve, jer Sajmište je izvišen teren na brdu, ko je zauzeo taj položaj, taj imao na dlanu grad. A mogu kazati da u svemu ovome što mi spominjemo, mi nismo spomenuli legendu Vukovara, i to moramo, ne samo ja, to će svi naši branitelji kazati, legenda Vukovara je Tomo Merčep, koji je postavio obranu. Kako je postavio obranu? Ta obrana se držala do samog pada Vukovara. Niko je, ni jedan jastreb, ni drugi, nije usavršio, ni pomjerio, ništa, to je to. Tomu Merčepa moramo općenito za obranu. Gospodine Tarle, kada spominjemo ove ulične borbe, s obzirom da ste, evo, obojica ste bili sudionici obrane na Sajmištu, rekli smo da su one bile potpuno drugačije nego kad se držao položaj. Gledati jedni druge ste gledali u oči. Slušajte, to je... To je preteško i preteško. Preteško. A posebice gledati imali kad smo, vam se kose imali, prijatelji ispred imali vas. Imali smo slučajeva u toku noći da nam je 5-6 naših Varaždinaca, policajaca u toku noći u kući poklano. Tako, to je bilo to, da su ulazili u kuće, da su čuda bilo. Jel, najteži zločini su zapravo počinjeni od umora, to je bilo umora, nije bilo smjene da neko pomogne. Branitelji od umora u toj kući sjednu da se odmene, zaspu, uđe, četnicu uđu pa i zakolju i svašta je bilo. Ili da govorim. Možete prokomentirati ovo da su najteži zločini napravljeni na Sajmištu? Posebice kada je 16. jel tako, studenoga. Pa Sajmište je palo 16. U stvari, to je krenio pad komplet Vukovara. I kad su naši dečki sa Sajmišta se povukli, vidjeli da ne može se braniti, onda je grad gotovo. Znači, 17. 18. Vukovar je komplet otišao. Skroz dok smo držali Sajmište, dok se držalo, dotle je grad bio pod kontrolom. Posle toga došlo je do zločina i veliki zločin se odvijao na Sajmištu, u Veleprometu i na Ciglani. Međutim, žalosno je od naše države da još nije niko povukao istragu o Veleprometu i o Ciglani. Navodno, po priči ne govorim argumentirano, 700-800 je poubijano i zatrpano u Ciglanu. Ali to još nije niko istražio i niti je pokrenuo taj slučaj. Samo da kažem još, od tog zločina, od najvećeg logora u Hrvatskoj u to vrijeme, je nastala Jovčara. Jer
od Veleprometa Ovčara nema 3-4 km, sa Veleprometa su i vodili na Ovčaru. U ovoj priči moramo spomenuti kukuruzni put, posebice kad ste vi, gospodine Tarle, u pitanju, održavali ste, je li tako, ovako, sad zadužen vam, inače sam prvi hrvatski redarstvenik i bio sam u službi policije, kad je počelo 24.8. za mene počeo rat, onda sam dobio zapovjed da ću ja biti održavanje kukuruznog puta i ono, fizička veza Vukovara i Vinkovaca sa Vukovara sa slobodnim prostorom. On je bio život zapravo. Sve je bilo, sve je bilo. Sve. I pošto sam ja dobio zapovjed da ja to prihvatim, ja sam onda zatražio jednog pravog, izvrsnog momka, onda je bio momak, pravi branitelj, fajter Marija Miličevića, i nas dvojica smo to držali tamo negdje do... Zadnji put smo prošli 6. A inače ću vam reći, počeli smo sa novim vozilom Opel Corsa, imala je 501 km. 501 km kad smo završili, kad više nismo mogli ići, napravili smo negdje 11.500 km. Pa možete vi shvatiti koliko smo mi otišli od Vukovara do Vinkovaca puta da bi zapravo... Da bi tu kilometražu napravili. I da bi zapravo donijeli ono što je bilo bitno. Inače, svaki konvoj smo mi uveli, ranjenike smo pomagali, izvlačili i tako. Vi ste bili u Bogdanovcima. 1. studenog ste otišli zapravo da spasite svoje uže članove obitelji. Jeste, prvog... I tada se više niste mogli vratiti. Tako je, 1. studenom negdje oko 9 sati sam dolaskom u podrum, jer sam prije toga 3 dana bio odsutan i 3 noći, provlačeći konvoj 10-11 kamiona za Vukovar. To, kad su došli tenkovi iz Đure Đakovića, probijali su put, a ja sam nekoliko dana, nekoliko noći sakrivao, ja i doktor Husar, konvoj kamiona koji je, znači, streljiva, hrane i lijekova koji je bio pripremljen za Vukovar. I dolaskom tenkova, probijanjem jednog dijela puta, provukli smo te kamione za Vukovar. Ja sam došao kući, vidim da mi je, roditelji su mi bili kod mene u podrumu, da mi je tata na kraju, i rekao, i u dogovoru sa zapovjednikom, rekao sam, ja idem izvesti roditelje van i jednu staru baku. Na turi sam u auto odvezao ih u Ivankovo. Među vremenu u Marincima sam uletio u tenkove, znači u četničke tenkove, među njih, prošao sam kroz njih i ovamo prema Ceriću. Jedan je okrenio, upalio je, među, hvala dragom Bogu, pa je me promašio, udario u brdo, auto se zaljuljio i ja sam spasio živu glavu sebe i osobe koje sam vozio. Povratkom u Nuštar javio sam se... Za par sati javio sam se Mirku Bošnjaku, kaže meni, kućeš, ne možeš nigdje, pao je Cerić, pali su Marinci, ne možeš natrag u Bogdanovce nikako. Ja sam se nakon nekoliko dana priključio 3. gardijskoj brigadi i nastavio dalje kao profesionalni vojnik do kraja rata i dalje, do 2000. Donijeli ste nam jednu fotografiju, molim vas da je okrenemo možda prema kameri. Što ste željeli, evo, nam ispričati? Evo, ako se vidi se, možete u kameru, reći. Možete, dajte. Šta sam htio reći s tom fotografijom? Ova fotografija prikazuje ljude koji su provlačili taj konvoj, znači taj tenk, bila su dva tenka, 84-ke, i ljudi koji su vozači kamiona koje nikad niko nije, da ne kažem, odlikovao niti spomenio te ljude. Dobro. A ti ljudi, ti vozači tih kamiona su, neki su već pokojni, pokojni duši, neki su još živi, nikad nisu pozvani niti odlikovani za herojstvo koje su napravili dovoženjem lijekova, hrane i, što je najbitnije, streljiva i protuoklopa u Vukovar. Pa evo, ako me gospoda zapovjednici, neću reći pod navodnicima, čuju, nek se te ljude pozove i nek se te ljude na neki način nagradi za svoje herojsko djelo. Obojica, još možda kratko reći, obojica ste do kraja, evo, vi ste rekli, gospodine Bajac, bili na ostalim ratištima, i vi, gospodine Tarle, odlaskom iz svoga grada, iz Vukovara, nastavljate dalje. Dalje isto ostajem do kraja u obrani Hrvatske domovine. Nisam kao mnogi nakon Vukovara ko zna radio, već smo kao i prijatelj Bajac ostali da branimo domovinu dok je trebalo. Mi smo branili dokle je trebalo, da je trebalo, ostali bi još duže.
Pošto nije više bilo potrebe, mi smo otišli oba dvojica u mirovinu. Ali ste aktivni i ovim mirnodopskim uvjetima, naime u cilju i želji da se istina o Domovinskom ratu pronosi. Ja sam vas i najavila obojicu kao vrlo aktivne, vas kao predsjednika, gospodin Bajac je tajnik Udruge branitelja Sajmišta, imate i svoj dom. Pa ovako, to je više došlo nakon spontano da mi osnujemo Udrugu Sajmište, jer u Vukovaru žalosno ima 28 udruga. Pa mi smo ono bili se priključili u ovu udrugu, onu kad smo vidjeli na što to liči, onda smo se maknuli. Žao nam je bilo i pogođeni smo što niko nije od tih udruga ne promovira istinu o Sajmištu, o Lusu, o Bogdanovcu. I zbog toga ste evo i vi se osnovali. I zbog toga smo mi to htjeli. Onda, malo nam je i nepravda bila, kad uzmemo, samo se veliča svaka čast, kapa dolje, Blagi Zadru i Marku Babiću. Skidam kapu. Bili su heroji i ostali su heroji. A ostali se heroji ne spominju nigdje. Mi imamo heroje, imamo velikog bolera, srednjeg bolera, Sokola jednog, Sokola dva, imamo Tomašića. Uzmite na jednom položaju za kratko vrijeme, za 3 mjeseca, 5 zapovjednika. To ne vjerujem da je negdje u Hrvatskoj se dogodilo. Onda, plus toga, mi imamo i doktora, i Arbanasa, i Mengesa, i Birova, imamo puno. I pogodilo nas je Vukovarci koji su u Zagrebu, pa se lažno predstavljaju da su zadnji zapovjednici Sajmišta, pa je bio zapovjednik ovoga. Mi želimo sa Sajmišta da izađe istina, da pokrene se velepromet, da odvjetništvo, policija i sudstvo pokrenu velepromet, da se istraži da su to točni podaci, a nema razloga da ne vjerujemo jer ima živih svjedoka u veleprometu. Koji mogu to posvjedočiti. Potvrditi. A ova naša država, bivša vlast i prethodna nisu ništa radili po pitanju veleprometa. Gospodine Bajac, evo, razgovarali smo prije emisije, sve te slike koje su u vama i koje su se redale jedna za drugom tijekom Domovinskog rata, evo, i vi i svi branitelji koji su evo i gostovali u ovoj emisiji, rekli su mi sve je to negdje pohranjeno. Pa gledajte, mi koji smo bili u profesionalnim brigadama, prošli smo ratišta, evo konkretno, Posavina, Maslenica, Bljesak, Ljeto, to su strašne traume, osobito ljudi koji su ranjavani, to su strašne traume i sam sam ranjavan. I to se sve negdje pakuje, čovjek želi to zaboraviti, međutim ne možeš ti to zaboraviti, to se sve jednog dana nakupi, kulminira, eksplodira. Ja sam recimo prije 3,5 mjeseca imao teški srčani udar, jedva sam preživio, hvala dragom Bogu, onda je rekao nisi završio svoju emisiju dolje, jel? Ali traume su strašne, strašne. Još sam ja kažem, dobro mi još i funkcioniramo, šta smo sve proživili i mi, a i naše obitelji s nama zajedno. Ne smijemo obitelji isključiti jer smo veliku podršku imali u obiteljima, u našim suprugama, u našoj djeci i u našim roditeljima. Vi ste junaci Domovinskog rata, vi ste oni kojima se uvijek trebamo, da tako kažemo, zahvaljivati. Odati vam priznanje i sigurno da vi koji ste svjedoci toga vremena o tome moramo govoriti, evo ovako razgovarati o tome kao što smo i u ovom kratkom vremenu u ovoj rubrici koja se zove svjedočanstvo. Ja samo da je naša želja i zato smo i pokrenuli da mi promoviramo naš domovinski rat, obrambeni rat, isključivo obrambeni, da danas sutra od mlađih ima naših mladih dečki koji su po Afganistanu i to. I danas, sutra kad dođu u mirovinu s ovih područja, to su veterani. Ovo što je prijatelj naš tajnik rekao od branitelja, još ćemo dodati i veterani, da će biti dom braniteljski i veteranski. Samo želim da istaknem i to mi je vrlo bitno da istaknem. Kad smo mi počeli taj dom da radimo, priklupamo sestva, prvo u potporu smo dobili od gradonačelnika Splita gospodina Baldasara. On je prepoznao nas i naš rad, on je prvi dao nama inicijativna sredstva za startovanje. I zahvaljujemo mu se. Ne smijemo zaboraviti župana Božu Galića, znači, načelnika grada Vukovara. Da, lokalna zajednica. Ovaj je pokrenio. Dobro. I onda se gospodin Božo
Galić, gradonačelnik, i ostali, uključili. Tako i tako da mi nemamo problema i to sve ide u jednom cilju. Imamo i podršku današnjeg našeg ministra, gospodina Medveda, tako da ćemo, ja mislim, tu priču uskoro zaokružiti, odnosno da ćemo je završiti i da će to ići jednim tijekom kako smo mi to planirali. I da će taj dom hrvatskih branitelja na sajmištu biti dom u kojem će se moći vidjeti fotografiju, u kojem će se moći pročitati sve ono što je vezano. Evo što smo kratko evo sada progovorili u obrani nešto sajmišta. Prostite, mi imamo u pripremi naš prijatelj Ivić Madić sa gospodom iz instituta Ivo Pilar. Pripremamo, ako to bude kako treba, monografiju sa sajmišta. Tako da će tu biti zaokružena kompletna cjelina u, recimo, od početka rata do pada sajmišta. Znači u obrani grada, heroja. I evo ovim uličnim borbama na sajmištu, ovom zaista nadljudskim naporima. Samo da se ono reći sačuva. Da na sajmištu najviše su stradali od 18 godina do uzimimo 30. Pa sam podatak, gospodine Tarle, da je 300 ljudi poginjelo, najveća jasno. Moja u tom momentu i tragedija, najveći ružan događaj je bio zadnji dan, 17. kad sam krenuo izlaz prema slobodnoj teritoriji, onda sam s mlađim bratom kontaktirao i on je krenuo, on je bio na položaju sa osom i to, i računao sam, međutim sutra dan kad sam došao čuo sam da je ubijen u povlačen. To bi bila najveća tragedija. A svi su, pretežno je to sve njegova generacija od 60. do 70. najviše platila na sajmištu. U borbi za sajmište. Gospodine Tarle, gospodine Bajac, kratko je vrijeme. Drago nam je bilo da ste nas ugostili, a o Domovinskom ratu mogli bi pričati jako puno. Čast mi je bilo što ste se odazvali i što ste željeli u ovih nekih evo ni 20 minuta svjedočiti evo obranu sajmišta. Malo smo, ipak je nešto došlo u javnost. Hvala vam lijepo na sudjelovanju u emisiji Domovnica. Hvala i vama na pozivu. Članovi Hrvatskog društva logoraša srpskih koncentracijskih logora u Lipovcu su obilježili 24. godišnjicu velike razmjene logoraša koja se u ovo mjesto dogodila 22. svibnja 1992. godine. Tada je razmijenjeno 284 logoraša, većinom branitelja koji su sudjelovali u obrani Vukovara. Upravo na ovom mjestu 22. svibnja 1992. dogodio se drugi rođendan za gotovo 300 hrvatskih branitelja koji su nakon okupacije Vukovara i drugih mjesta odvedeni u logore. Vinkovčanin Pavao Bradvica jedan je od njih. Zarobljen u obučari u Borovu, Vukovaru, prošao Stajićevo, Niš, Mitrovicu i na 22.5. ovo mi je drugi rođendan. Kad sam ostao živ i na ovom mjestu razmijenjen. Glavu dolje, ruke na leđa, batinjanja i svi oblici zlostavljanja. Tek nakon razmjene shvatili su kako su zapravo preživjeli nezamislivo. Poslije svih tortura, svih razbijanja, mučenja, dočekali smo taj dan da budemo razmijenjeni. Sjećam se dobro Ante Gilje. On je došao da nas pozdravi jer još nismo izlazili iz autobusa. Ono kad sam njega vidio sa koltom, pištoljom i došao je rekao pozdrav ono Hrvati, di ste branitelji, onda sam imao tako jedan lijep osjećaj kao da se ponovo čovjek rodi. U sjećanje na sve što su prošli i preživjeli, ali i u spomen na one koji nisu bili te sreće, članovi Hrvatskog društva logoraša srpskih koncentracijskih logora na ovom su mjestu prošle godine podignuli spomenik. Da se nikada ne zaboravi ono što se dogodilo 1991. godine, znači mi smo nas 284 koji smo bili zatočeni u srpskim logorima nešto malo manje od 7 mjeseci, imali smo tu sreću da u prvoj velikoj razmjeni po principu svi za sve budemo razmijenjeni na ovome svetome mjestu.
Iako je bilo i ranijih razmjena, mnogi Lipovačku razmjenu računaju kao prvu veliku razmjenu logoraša. Kasnije je upravo na ovom području započeti proces mirne reintegracije. To nam je i u onom simboličkom značenju iznimno važno, jer želimo u narednom vremenskom okviru na ovim prostorima utirati kulturu mira, kulturu dijaloga i kulturu suživota. Prema službenim podacima, kroz srpske logore prošlo je 7800 ljudi, no iz društva logoraša podsjećaju kako je taj broj mnogo veći, jer su u njega ubrojeni samo oni koje je popisao Međunarodni crveni križ. Neprizna status mnogih logoraša je jedna od tema kojom bi se napokon moglo pozabaviti Ministarstvo branitelja, iz kojeg najavljuju pokretanje 11 projektnih timova koji će se baviti problematikom stradalnika. Jedan od projektnih timova je upravo u djelokrugu rada i prava logoraša. Prema tome, znači, sagledat će se sve, vidjet će se problematika koja jeste, iznaće se mogućnosti. Logorašima ostaje pamtiti jer Srbija logore na svom tlu ne priznaje, a krivci za mučenja i ubijanja negdje slobodno šeću. Treba reći posebno onima koji to još mogu, imaju želju, imaju volju, pišite, bilježite, nemojte da se zaboravi, jer vi ste dio hrvatske povijesti, vi ste stvarali hrvatsku domovinu kao i svi branitelji i mislim da se to nikad ne smije zaboraviti. Da smo naslijedili obvezu od onih koji su dali najvrijednije što su mogli, a to su životi, da damo svi zajedno još jedan doprinos da pokušamo urediti Hrvatsku da bude onakva kako su je oni sanjali. Nažalost, složit će se mnogi, daleko je danas Hrvatska, možda nikad dalje od onakve domovine kakvu su branitelji sanjali umirući na ratištima i u logorima. I članice udruge Braniteljica grada Vinkovaca bile su aktivne u njihovoj organizaciji, a kao dar gradu povodom Dana branitelja održano je predavanje na temu Sva lica traume, što se to sa mnom događa. O traumi moglo se čuti ovom zgodom, mnogo se govori, međutim ne znamo što je ona zapravo i koje su njezine definicije, odnosno kako djeluje na naš mozak. Važno je znati kako pružiti potporu osobi koja je doživjela neko traumatsko iskustvo. Ono što nam u toj pomoći treba biti na prvom mjestu, to je, navode psiholozi, bit onoga što se zapravo dogodilo traumatiziranoj osobi, odnosno iz kojih razloga trauma djeluje na nju toliko traumatizirajuće. I zbog čega neki ljudi nakon određenog istog traumatskog iskustva reagiraju na različite načine. Kada razumijemo što se događa s nama i u našem mozgu, u našem tijelu, osim na ovoj ponašajnoj razini, ono što vidimo kako se osoba ponaša, tada nam je lakše razumjeti kako sebi pomoći, ali možemo i bolje razumjeti osobu koja se osjeća kako se osjeća. Važno je ne stigmatizirati osobu koja je doživjela određenu traumu, kaže psihologinja Krešić, te dodaje kako obično želimo da cijela situacija što prije prođe i da se osoba osjeća što bolje, komentirajući prestani više razmišljati o prošlosti s porukom gledaj u budućnost. Međutim, ta osoba to zbog tolike snažne jačine tog iskustva ponekad jednostavno ne može. Svrha ovog predavanja jest upoznati ljude i senzibilizirati javnost na to zbog čega je toliko teško prevladati traumatsko iskustvo. Željeli smo zapravo nekako u cijelo predavanje uklopiti i stres, jer smatramo da je on zapravo u podlozi svega, kako tih traumatskih događaja, tako zapravo i našeg svakodnevnog života. Odnosno, svakodnevno smo suočeni sa određenim stresnim situacijama koji na različite ljude djeluju na različit način. Tehnike svladavanja stresa, kako se nositi s njime i kako si pomoći u stanjima kada se osjećamo da nas guši, postoje, treba ih samo primijeniti. Jednako tako i s traumom se možemo i moramo znati nositi, ali i pomoći onome tko od nas to i očekuje. Upravo iz svih navedenih razloga je održano ovo predavanje. Mi smo zamislili ovo predavanje sa temom koja je usmjerena kako braniteljskoj populaciji, tako i široj populaciji, znači i članovima obitelji branitelja i svih žitelja grada Vinkovaca. Upravo nam je to bila i želja da mi kao udruga nešto i poklonimo našim građanima.
Ovo predavanje je tek jedna u nizu aktivnosti vrlo aktivnih braniteljica grada Vinkovaca koje se uključuju i u druge razne manifestacije. U okviru obilježavanja dana otvorenih vrata udruga, svoje su aktivnosti u središtu Vukovara predstavile i vukovarske braniteljske udruge. Udruga braniteljica Domovinskog rata, Udruga djece poginulih i nestalih hrvatskih branitelja te koordinacija udruga proisteklih iz Domovinskog rata Vukovara. Kroz fotografije, knjige, prospekte, ali i razgovor svoje su aktivnosti u središtu grada predstavili članovi i članice vukovarskih braniteljskih udruga. Udruga djece poginulih i nestalih branitelja broji 400 aktivnih članova s područja cijele Republike Hrvatske. U svom sastavu imamo 11 županijskih podružnica, 11 podružnica je osnovana prije 2 tjedna za Ličko-senjsku županiju. Na predstavljanju udruga, odnosno danima otvorenih vrata udruga koje organizira Ured za udruge Vlade Republike Hrvatske, naša udruga sudjeluje već nekoliko godina. Jer žele, kažu, pokazati da su aktivni i da nisu ovdje samo da bi bili na teret države. S obzirom na to da udruga okuplja i djecu nestalih hrvatskih branitelja, Milić je još jednom podsjetila da svi koji imaju neke informacije mogu se javiti anonimno. U Hrvatskoj trenutno imamo 933 nestala hrvatska branitelja i civila, samo u gradu Vukovaru 293. Ovdje također imamo jedan plakat, moglo se vidjeti, gdje napiše anonimni broj telefona na koji se svi koji imaju bilo kakva saznanja mogu javiti, znači to saznanje mogu javiti nam u udruzi. Iz koordinacije vukovarskih braniteljskih udruga nadaju se da će predstavljanje na danu otvorenih vrata udruga rezultirati jačim povezivanjem udruga s građanstvom. Znate i sami da je u sklopu koordinacije 18 udruga, znači radi se projektna dokumentacija od donacija, humanitarnih akcija, provođenja manifestacija tijekom cijele godine, da na takav način se približimo građanima grada Vukovara. Jedna od aktivnijih braniteljskih udruga je i Vukovarski ogranak Udruge braniteljica Vukovarsko-srijemske županije, čije članice, njih 70-ak, ponajviše djeluju kroz radionice. Prvi puta se predstavljamo tu u gradu Vukovaru na danu otvorenih vrata. Prije je to bilo u Zagrebu, ali evo, mi smo odlučili isto da pokažemo da smo tu, da radimo, da si pomažemo. Braniteljice su se okupile udrugu da javnost podsjete da su i one bile aktivne sudionice Domovinskog rata, ali da si međusobno pomažu jer mnogima od njih zbog bolesti je potrebna pomoć, a ostalima barem razgovor, kažu. Dan otvorenih vrata udruga vukovarskim braniteljicama bio je prigoda i najaviti njihov dan, Dan braniteljica. Trebao je ovo biti Dan braniteljica Vukovarsko-srijemske županije, no svoje ratne kolegice došle su podržati žene iz raznih krajeva Hrvatske. Mnoge od njih 1990. i 1991. bile su djevojke jedva punoljetne, pa ipak odlučile su uzeti pušku u ruke i stati bok uz bok sa svojim muškim suborcima. Bila sam pripadnica 4. bojne 112. brigade kao 18-godišnja djevojka. Danas sam majka troje djece. Imam supruga koji je isto hrvatski dragovoljac i smatram da nekako mi sami ne smijemo prešutiti taj dio našeg života koji nas je obilježio da smo danas ovakvi kakvi jesmo. Mnoge od njih prošle su najgora ratišta, iako kao i veliki dio njihovih muških kolega nisu imale nikakvu vojnu naobrazbu. Kad sam vidjela one hrpe izbjeglica, staraca, djece, nemoćnih koji su istjerani iz svojih domova, jednostavno sam osjetila potrebu da idem pokušati promijeniti. Nisam imala neko vojno znanje, ali sam imala dobru volju. Želja da brane Hrvatsku za mnoge je rezultirala bolestima i psihičkim i fizičkim. Nažalost, dobar dio braniteljica je preminulo, neke u ratu od ozljeda, neke od bolesti, vjerojatno uzrokovane posljedicama rata. I većina braniteljica danas nije baš u nekom zdravstvenom stanju, tako da nam je rok kao i muškoj populaciji kraći nego što bi trebao biti.
U Domovinskom ratu aktivno je sudjelovalo 23.080 žena, što je činilo 5% obrambene Hrvatske vojske, i danas su u Vinkovačkoj vojarni bile predstavnice raznih brigada Hrvatske vojske iz raznih dijelova Hrvatske. Što se tiče naše županije, to je 109. brigada, 204., 124., 10. pukovnija, 11. Ovdje je bilo Bjelovaraca, bilo je Brođana. Ja stvarno ne želim nikoga izostaviti, ali jednostavno danas je to nemoguće, jer toliko mi je puno srce da vam to ne mogu opisati, jer drage žene su došle iz cijele Hrvatske. U Domovinskom ratu poginulo je ukupno 127 braniteljica, a 1113 ostale su trajni invalidi, dok se broj za Vukovarsko-srijemsku županiju još uvijek istražuje. Braniteljice ne žele da se uloga i žrtva žene u Domovinskom ratu, o kojoj se i onako malo zna, potpuno zaboravi, a upravo su iz tog razloga odlučile organizirati Dan braniteljica. Ova ideja sazrijeva već par godina i sad, nakon toliko vremena, zapravo smo uvidjele da su braniteljice sve bolesnije, sve tužnije, i došle smo do zaključka da zapravo trebamo jedna drugoj i mislimo da smo mi ipak snaga. Ta žena koja je vodila ratne bitke kroz Domovinski rat sigurno može dati puno i današnjem modernom razvoju oružanih snaga Republike Hrvatske. Mi kao braniteljske udruge zalažemo se da se ovakve obljetnice obilježavaju, da se istina o Domovinskom ratu ne zaboravi. Stoga se nadaju da će obilježavanje Dana braniteljica prijeći u tradiciju. Za sve poginule i nestale braniteljice i branitelje u kapelici vojarne svetu misu služio je vojni kapelan Fra Mato Vincetić. Prvi dan braniteljica Domovinskog rata održan je pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović. Polaganjem vijenaca pod križa na gradskom groblju Vinkovcima, svetom misom u središnjoj Vinkovačkoj crkvi, druženjem i otvorenjem izložbe fotografija, obilježena je 25. obljetnica od osnutka legendarne Vinkovačke brigade. Kroz postrojbe 109. Vinkovačke prošlo je više od 9600 pripadnika, od kojih je 202 poginulo, 640 je ranjeno, a 24 su i danas na popisu nestalih. 109. Vinkovačka brigada branila je Vinkovce i okolicu na bojišnici dugoj 70 km. Sinovi ove tri majke bili su pripadnici 109. Vinkovačke brigade. Poginuli su braneći svoj grad. Izgubila sam sina Dražana Duvančića. Imao je 25 godina kad je poginio tu u Vinkovcima. 109. brigadi bio je. I tako. Ostali smo sami. 14.10.1991. Što dalje, sve je teže. Gdje je poginio? Tu u Vinkovcima. Sin Željko, bio je 21 godinu, sa Zupkovićem, tu je u Vinkovcima poginio. Njih je troje poginulo. Njih je pogodila ona granata i poginulo se. I šta sad? Mora živjeti. I danas se 24 pripadnika 109. Vinkovačke brigade nalaze na popisu nestali. 202 ih je položilo živote na oltar domovine. Užasni gubici koje je brigada pretrpjela. To su najveći gubici koje je jedna brigada mogla podnijeti. Samo da kažem da je samo treća gardijska brigada i prva gardijska, znači profesionalne brigade, imali su veće gubitke od ove naše u čitavoj Hrvatskoj. 109. brigada branila je vrata Hrvatske i suprotstavljala se prvim udarima neprijatelja koji je dolazio iz Srbije. Crta bojišnice duga čak 70 km uspješno je obranjena zahvaljujući upravo hrvatskim braniteljima, pripadnicima brigade. A kroz brigadu ih je prošlo više od 10.000. Baš sam ponosan jer sam zajedno sa svojim suradnicima uspio ustrojiti prvu pričuvnu brigadu u Hrvatskoj, i to će mi ostati ono trajno i kao sjećanje i kao ponos na taj period. Bilo je to vrijeme ponosa i slave, vrijeme kada se disalo samo i jedino za Hrvatsku i stremilo ka jednom jedinom cilju, neovisnoj i samostalnoj lijepoj našoj.
pa svakako da svi u županiji, a naravno i ja kao Vinkovčanin i svi Vinkovčani, da su ponosni na 109. brigadu, brigadu koja je evo, od samoga početka agresije, znate i sami kako je krenula, bez naoružanja, bez opreme, bez ičega, ali s velikim srcem i ljubavi prema svome zavičaju. Meni je danas iznimno i osobito zadovoljstvo što mogu biti ovdje s ljudima koji su 90. godina kada je počela agresija na Republiku Hrvatsku bili ti koji su stvorili 109. Vinkovačku Hrvatsku brigadu, koji su prošli iz najteže bitke Domovinskog rata i koji su u konačnici branili i obranili ovaj grad. Vrijeme je učinilo svoje. 25 godina poslije, uslijed teških bolesti i svega što su pretrpjeli, mnogih branitelja više nema. Mnogi su pak razočarani, smatrajući kako su zaboravljeni i marginalizirani. I danas mi koji smo u civilu, znači mi u mirovini, želimo da ova Hrvatska ima bolje nego što ikada bila. Ali kako će imati? Imat će onda kad budemo mi svi, ne samo na obljetnicama, da se družimo, sastavimo i da pričamo o braniteljima. Nego znači mi svakodnevno moramo koristiti tu terminologiju i kazati branitelji. Hrvatski branitelj Domovinskog rata, on je zakon, on je alfa i omega. I spreman je za domovinu učiniti i u mirnodopskim uvjetima sve kao što je činio i u vrijeme Domovinskog rata, ne razmišljajući o svom životu. Fotografije kao ove izložene u povodu 25. obljetnice 109. Vinkovačke brigade svjedokom su vremena u kojem su hrabrost i zajedništvo bili vodilja. Iz svojih albuma izvadili su ih pripadnici oklopno mehanizirane postrojbe koji su vojničkim rječnikom rečeno držali područje Nuštra, Jarmine, Privlake i Otoka. Ovo su oni. Ova fotografija je nastala 13. ožujka 1992. godine. Pripadnici postrojbe raspoređeni su bili u dvije tenkovske satnije i jednu mehaniziranu. I ovu fotografiju rado pokazuju svima. Nastala je nakon uspješno odbijenog napada neprijatelja i uništenog neprijateljskog tenka. Brojne su ovakve priče. Ostavljene su nam u zalog za buduće generacije. Ovakve obljetnice jesu prigoda da se govori o herojstvu branitelja, da se braniteljima oda dužno poštovanje. S obzirom da je ovo emisija koja je posvećena vama, poštovani hrvatski branitelji, a emitira se jedanput mjesečno, svakako da nam je dužnost izvijestiti vas o svemu što se događalo u međuvremenu od našeg posljednjeg susreta. Bili smo na izložbi fotografija koja je bila postavljena u susret Dana hrvatskih branitelja grada Vinkovaca. Izložbom fotografija prikazan je ratni put 109. brigade. Postavljena je zahvaljujući udruzi dragovoljaca Domovinskog rata Ogranka grada Vinkovaca. Izložba govori o braniteljima grada Vinkovaca koji su bili na prvoj crti bojišnice. Mnogi koji su na fotografijama nisu među živima. Poginuli su u Domovinskom ratu. Ovom izložbom odana im je dužna počast i upućeno jedno veliko hvala za sve što su učinili u stvaranju domovine. Jednako tako na fotografijama su i mnogi koji su dali svoj obol u Domovinskom ratu, a samozatajno i tiho žive tu pored nas. Mislim da mi u Vinkovcima možemo biti ponosni da je veliki broj Vinkovčana, ali i žitelja bivše općine Vinkovci bio aktivno uključen u obranu Hrvatske države i mislim da kao branitelji možemo na to biti ponosni. Meni je drago upravo zbog toga što imamo bogatstvo u hrvatskim braniteljima, u brojnim udrugama, u braniteljicama. Svi su dali svoj doprinos. Svečanim programom obilježen je po prvi puta Dan hrvatskih branitelja grada Vinkovaca. Mimohodom, polaganjem vijenaca i svetom misom, odana je počast svim poginulim i nestalim vinkovačkim braniteljima koji su, kako je istaknuto i na Svečanoj akademiji, dali svoj doprinos na svim ratištima Hrvatske. Vinkovački branitelji simbolično su za svoj datum izabrali 30. svibnja, dan kada je 1990. godine konstituiran Hrvatski sabor.
Budnicom ulicama grada članovi vinkovačkih motoklubova uveli su Dan hrvatskih branitelja Vinkovaca. Okupljeni vinkovački branitelji na svoj su se dan prisjetili onih kojih nema da stanu pokraj njih i s ponosom se zajedno sjete ratnih priča. Njima u spomenu mimohodu su krenuli do gradskog groblja. Izaslanstva stradalničkih udruga grada Vinkovaca, Vukovarsko-srijemske županije i Hrvatskog sabora položila su vijence i zapalila svijeće. Za branitelje Vinkovaca služena je i sveta misa, a prigodan program održan je u središtu grada u izvedbi polaznika glazbene škole i Vinkovačke gimnazije. Slatki poj ptica i sumrak, a u meni mrkla noć, a u meni tama. Daleko su pusta polja, šume, proplanci, moje ranjene mladosti. Vinkovce su mnogi zvali vrata Hrvatske, vrata koja su čuvali vinkovački branitelji i spriječili okupatora u daljem osvajanju hrvatskog teritorija. Ti isti branitelji bili su i na ratištima diljem Hrvatske, pa ipak sve do ove godine nisu imali svoj dan. Evocirali smo malo sjećanje na naše suborce, naše prijatelje. Nažalost, neki su umrli do sada. A ovo je za prvi puta čak jako dobro i kvalitetno organizirao. Neke nisam ljude vidio 25 godina, pa je sad drago što su živi i što ih viđam opet. 25 godina od svih tih ratnih zbivanja, ja konkretno nisam bila toliko tu koliko sam bila u prvoj brigadi na ostalim ratištima, ali puno znači. Najviše zbog onih kojih više nema. Obiteljima branitelja kojih više nema bolje jednaka kao i 1991. posebice onima koji i dalje traže njihova posljednja počivališta. Počeli smo sa prijavljeno na listi 120 nestalih, a sad još uvijek tražimo 36. 24 su bili iz 109. brigade, još 12 tražimo. Puno tražimo, malo napravljeno za 25 godina. Kad uzmemo postrojbe koje su ratovale ovdje u Vinkovcima, od početka rata, od policije, od 109. brigade, od 3. gardijske brigade, specijalne policije, kasnije 5. gardijske brigade, sve te brigade imaju po 200-300 poginulih znači. U spomen na njih i na njihove suborce koji su preživjeli organiziran je po prvi puta Dan branitelja grada Vinkovaca, da se ne zaboravi. Hvala vam još jedan put, evo i još jedan put svim braniteljima čestitam njihov dan u gradu Vinkovcima. Vinkovački branitelji simbolično su za svoj datum izabrali 30. svibnja, dan kad je 1990. godine konstituiran Hrvatski sabor. Već tada je bilo jasno što čeka mladu Hrvatsku državu, odnosno njene građane, istaknuto je na svečanoj akademiji. U onim okolnostima krenuti rad značilo je nema velike šanse da prežive, a mnogi su ipak otišli i obranili Hrvatsku. Mislim da svi branitelji u Vinkovcima mogu biti ponosni na svoje djelovanje tijekom Domovinskog rata. Branitelji ne žele da se to zaboravi, stoga se nadaju da će obilježavanje Dana branitelja grada Vinkovaca postati tradicija, jer su zaslužili imati samo svoj dan kad će se s ponosom prisjetiti vremena kad su branili Vinkovce vrata Hrvatske. Brojne studentske i braniteljske udruge te zajednice mladih 2015. pokrenule su zavjetno hodočašće Marijanski zavjet za domovinu. I ove godine hodočašće će proći kroz 18 hrvatskih marijanskih svetišta od istoka do juga Hrvatske. Marijanski zavjet za domovinu želi zainteresiranim mladima ponuditi dublji uvid u povijest Domovinskog rata te ih potaknuti na promišljanje. Hodočašće je krenulo 12. lipnja iz Osijeka i nakon približno 1700 km i 75 dana hoda završava u Dubrovniku. Umirovljeni pripadnik Hrvatske vojske Miroslav bez imalo dvojbe je odlučio krenuti na hodočašće Marijanski zavjet za domovinu. Moje sad ovo znači put kako na koji način ja mogu djelovati u miru. Znači prenositi znanje, iskustvo, prenositi na mlade. Na hodočašću mu se pridružila i supruga Jela. Došli smo iz razloga da prikažemo prvo sebe osobno, svako od nas, naš brak, naše obitelji i naš narod, našu domovinu Hrvatsku, da prikažemo znači sve naše potrebe,
sve naše čežnje, naših srdaca, da Gospodin stvarno čuje i otvori brane nebeske. Vjera pomaže izliječiti mnoge ratne rane. Najviše vjera, znači jedino ovo nama može pomoći. Samo hodanje, molitva i druženje, ali zdravo druženje. Brojne studentske i braniteljske udruge te također brojne zajednice mladih pokrenule su prošle godine zavjetno hodočašće Marijanski zavjet za domovinu. I ove godine hodočašće će proći kroz 18 hrvatskih marijanskih svetišta, od istoka do juga Hrvatske. Pa projekt je zamišljen da branitelji kao veterani Domovinskog rata pokušavaju pričati svoja iskustva iz Domovinskog rata i preneti na naše mlade na kojima i ostaje ova država. Velik broj skupine bio je iz Gunje, a hodočašću se ljudi pridružuju kako tko može, ovisno o mogućnostima prelaze željeni dio hodočašća, koje ispunjava svoju misiju. Dnevne rute su od 20 do 25 km, a neke su možda i preko 30, ali vrlo je važno da traje 75 dana i mislim kako se mijenjaju ljudi da se i može podnijeti. Nakon Vinkovaca hodočasnici su put nastavili prema Vođincima, odnosno Đakovu, a ruta duga 1700 km nakon 75 dana hoda završava u Dubrovniku. Stigli smo do kraja još jedne domovnice. Hvala poštovani gledatelji što ste bili s nama. Domovnicu možete pogledati u repriznom terminu u iduću srijedu u 21 sat. Novu domovnicu pripremamo za mjesec dana, 13. srpnja.